Poštovane kolegice i kolege, ja sam Ivica Pervan, profesor računovodstva na katedri za računovodstvo i reviziju Ekonomskog fakulteta u Splitu i danas ću u rubrici Pitaj profu odgovarati na studentska pitanja. Pa sad krenimo redom. Prvo pitanje postavio je kolega Kezić, te se to pitanje odnosi na obračun brokerske provizije i sličnih transakcijskih troškova pri stjecanju ulaganja u pridružena društva. Naime, kolega je u okviru predmeta vidio da se kod nekih predmeta takav transakcijski trošak uključuje u nabavnu cijenu samog ulaganja, dok se kod drugih predmeta pokazalo da se takav trošak knjiži na rashode razdoblja, a ne u okviru dugotrajne financijske imovine. I kolega s pravom pita koji je od ta dva pristupa ispravan. Da bismo došli do odgovora na to pitanje, trebamo se malo pozabaviti samim tekstom MRSA broj 28, odnosno preciznije kazano točkom broj 10, gdje se objašnjava primjena metode udjela i gdje se u biti kaže da primjena metode udjela podrazumijeva da se kod prvog knjiženja ovo ulaganje obračunava po trošku. Međutim, problem je što sam standard ne precizira što u biti sve taj trošak obuhvaća, pa se onda u literaturi u praksi u biti koriste oba pristupa. Tako primjerice u članku profesora Berlaka u RRIF-u broj 10 iz 2015. možemo vidjeti da kod objašnjenja primjene metode udjela profesor naglašava da nabavna cijena ulaganja obuhvaća i transakcijske troškove, dakle usluge brokera, tržišta kapitala itd. Međutim, u praksi se mogu vidjeti i malo drugačiji pristupi. Tako primjerice poznata revizorska kompanija PricewaterhouseCoopers u svom mišljenju vezanom za primjenu metode udjela, dakle oni definiraju da sam standard nije posebno detaljno precizirao što znači obračunavati ulaganje po trošku, dakle trošak nije definiran u smislu obuhvaćanja transakcijskih troškova, stoga po mišljenju PricewaterhouseCoopersa, dakle svakoj kompaniji ostaje da svojom računovodstvenom politikom odluči hoće li transakcijske troškove obračunavati u okviru dugotrajne financijske imovine ili će ih iskazivati u okviru rashoda razdoblja. Dakle, jedan i drugi pristup kojega je kolega uočio tijekom studija može se smatrati ispravnim. Drugo postavljeno pitanje odnosi se na sličnosti i razlike poslovnih spajanja i strateških partnerstva, gdje je kolega Luka to pitanje postavio baš u kontekstu jedne strateške alijanse automobilskoj industriji, a to je alijansa Renault, Nissan i Mitsubishi, pa sad u kontekstu te industrije možemo definirati odgovor. Dakle, i poslovna spajanja i strateška partnerstva idu za tim da se u nekom dugom roku ostvare konkurentske prednosti kroz zajednički razvoj novih platformi, kroz dijeljenje troškova, nabave, prodaje, distribucije itd. Međutim, kod poslovnog spajanja riječ je dakle da jedna kompanija stječe potpunu kontrolu nad drugom kompanijom i potpuno aktivno upravlja njenim poslovnim politikama. Primjerice, Volkswagen grupa u svom vlasništvu ima Škodu, Seat, Audi i slične kompanije, te ona upravlja njihovim poslovnim politikama, dakle samostalnost tih ovisnih društava je relativno mala. A u računovodstvenom smislu, dakle tu se sa razine matice, to jest Volkswagena, radi 100% konsolidacija na način da se konsolidiraju prihodi, rashodi, imovina, obveze i naravno iskazuju se i ti manjinski interesi. Primjerice, ako pogledamo Volkswagen kao jednu grupaciju koja koristi jednu zajedničku platformu, dakle upravo razvoj platforme najskuplji dio razvoja novog proizvoda u automobilskoj industriji. Dakle, tu sad možemo vidjeti da razni modeli od Audija preko Seata, Škode do Volkswagena koriste jednu te istu platformu, dakle takozvanu MQB platformu, i na taj način dolazi do značajnih ušteda na razini cijele Volkswagen grupe. Na isti način, dakle, ta korporacija dijeli i te svoje motore, primjerice 2.0 TDI klasični motor u Volkswagen grupi koriste i Seat, i Volkswagen, i Škoda i tako dalje, dakle cijeli niz kompanija unutar grupe. Što se tiče strateškog partnerstva, dakle to je jedan dugoročni partnerski odnos koji također podrazumijeva suradnju, ali u pojedinim područjima kao što su primjerice najčešće nabava i razvoj novih proizvoda,
dok je sam proces prodaje, upravljanja ljudskim resursima, usvajanje tehnologije, financiranje i tako dalje, dakle samostalna odgovornost svake od kompanija unutar alijanse. Dakle, jednostavno kazano, unutar alijanse, dakle, samostalnost je puno veća nego u odnosu na grupu gdje cijelim poslovanjem upravlja jedna matica. Tako primjerice, kada konkretno govorimo o alijansi Renault, Nissan, Mitsubishi, tu se službeno proklamira da su glavni ciljevi te alijanse razvoj zajedničkih motora te baterija za ova e-vozila, korištenje ekonomija opsega, zajednička logistika, znači skladišta, otpreme, brodovi i tako dalje. I prema nekim javno dostupnim podacima za 2010. uštede na razini te alijanse su negdje oko 1,5 milijardu eura. Primjerice, konkretno ako pogledamo alijansu Renault, Nissan, Mitsubishi, jedan njihov motor, dakle to je dizelski motor DCI, 1.5 DCI, tu možemo sad vidjeti znači da jedan motor koji je razvijen zajednički, dakle koriste više kompanija kao što su Dacia, to koristi Renault, Nissan, razni modeli Nissana i tako dalje, znači imaju zajednički razvoj, što naravno štedi troškove na razini svih članica alijanse. Međutim, u računovodstvenom smislu ovdje moramo poći od toga da je svaka firma samostalna, dakle da ne postoji formalna grupa, prema tome svaka firma članica alijanse knjiži svoje prihode, rashode, imovinu, a pitanje podjela ovih zajedničkih troškova, primjerice razvoja nove platforme ili razvoja novih motora, dakle to je nešto što je ugovorno definirano, a takvi podaci naravno najčešće nisu javno dostupni. Treće pitanje vezano uz poslovna spajanja odnosi se na mogućnost da stjecatelj nakon što kupi to svoje ciljno društvo utvrdi neke troškove, to jest neke obveze koje nisu bili inicijalno vidljivi u bilanci. Naravno, da bi se izbjegla takva mogućnost i takav rizik, neophodno je napraviti jedan kvalitetan due diligence, odnosno dubinsko snimanje ciljnog poduzeća na način da se detaljno pročešljaju svi pravni akti, ugovori, vlasnički listovi, da se tehnološko snimi stanje imovine, da se snimi organizacijska struktura, organizacijska kultura, višak ili manjak zaposlenika. Dakle, u svakom slučaju taj rizik da se kupi mačak u vreći, dakle to se može minimizirati na način da se provede jedno kvalitetno dubinsko snimanje. Međutim, i pored tog kvalitetnog dubinskog snimanja uvijek se može dogoditi da se naknadno utvrdi još nešto dodatno što nije bilo iskazano u poslovnim knjigama i upravo iz tog razloga valja jako dobro sročiti taj ugovor o preuzimanju dionica, odnosno udjela drugog poduzeća i na taj način pokušati ograničiti dakle, preuzimanje obveza samo na one obveze koje su zatečene u bilanci društva, te se isto tako ponekada ti ugovori slažu na način da se ta konačna cijena koja će se platiti u poslovnom spajanju veže i sa nekakvim financijskim rezultatima koji se u kraćem roku mogu ostvariti kod tog preuzetoga društva. Naravno, u svakom slučaju bilo bi dobro izbjeći dakle, takve situacije, ali ako se one već dogode da se naknadno utvrdi dakle, da postoje neke obveze koje nisu bile predviđene niti due diligenceom, niti samim ugovorom o preuzimanju, onda se kreće u taj nekakav sudski proces, a koliko on dugo traje, to ovisi o kompleksnosti slučaja i naravno o brzini pravosuđa. Četvrto pitanje odnosi se na problematiku manipuliranja financijskim izvještajima i pitanje je li to teško ili jednostavno otkriti. Dakle, o manipuliranju financijskim izvještajima uvelike se priča od 2000-ih nakon Naola, Enrona, Parmalata i drugih kompanija koje su radile takve prakse, međutim još u davno vrijeme, u 30. godinama prošlog stoljeća, dakle možemo naći neke prve primjere manipuliranja financijskim izvještajima i modeli su razni. Dakle, tu se može manipulirati na način da se prerano priznaju prihodi, da se priznaju fiktivni prihodi, znači koji uopće ne postoje, da se ide na agresivnu kapitalizaciju troškova, primjerice kod istraživanja i razvoja, troškova kamata. Dakle, jednostavno kompanije ne poštuju pravila koja je propisala računovodstvena struka. Isto tako, vrlo često precijenjene pozicije u bilancama mogu biti potraživanja od kupaca i zalihe, gdje se znači kod kupaca ne vrši otpis onih potraživanja koja nisu naplativa, a zalihe se znači prikazuju u krivom fizičkom stanju ili po nerealno visokim vrijednostima. Vrlo često se događa u praksi da kompanije ako žele
iskazati bolju bilancu, nastoje sakriti svoje obveze, kao što je to primjerice radio Enron, na način da je te svoje obveze, gubitke skrivao ovisnim društvima koje nije konsolidirao. Vrlo često kompanije ne žele iskazivati te moguće potencijalne obveze kao rezultat nekih neizvjesnih događaja, primjerice nekakvih sudskih sporova, i vrlo često, posebice u hrvatskoj praksi, postupa se na način da ako kompanija želi iskazati kvalitetniju bilancu i veću profitabilnost, neke troškove, primjerice kao što su troškovi kamata, uopće ne knjiži, iako ti troškovi postoje i banke uredno šalju te fakture za kamate. Sad pitanje koliko je jednostavno ili teško utvrditi manipulacije financijskim izvještajem. U svakom slučaju, ako ste vi nekakav ulagač na burzi koji samo čita financijski izvještaj, je jako teško. Neki indikatori, red flags, mogu biti ovi ovdje koji su nabrojani, primjerice nagli skok iznosa potraživanja odnosno na prethodnu godinu, da potraživanja od kupaca rastu puno brže od kratkotrajne imovine, da raste udjel kupaca u kratkotrajnoj imovini, da se u odnosu na ranije razdoblje bitno povećava broj dana naplate, da se smanjuju troškovi zaliha u odnosu na prihod, isto tako da zalihe rastu brže od kratkotrajne imovine, da se povećavaju broj dana vezivanja tih zaliha. Isto tako, jedan globalni indikator je da poduzeću rastu prihodi, a da mu se novčani tok operativni iz poslovanja bitno ne povećava u odnosu na prijašnje godine. To mogu biti nekakvi indikatori okvirni koji mogu poslužiti za indikaciju da se manipulira sa financijskim izvještajima. Međutim, da bi se to detaljno utvrdilo, neophodno je da se uđe u bit problema, da se uđe u poslovnu dokumentaciju, a to je nešto čemu može pristupiti samo interna kontrola, interna revizija ili eksterni revizor u nekim normalnim situacijama, odnosno policijski istražitelj iz područja gospodarskog kriminaliteta, ako je riječ o nekim sumnjama na kaznena djela. Peto postavljeno pitanje od strane naših studenata odnosi se na primjere pranja novca. Ja sam siguran da naši studenti ne žele prati novac, nego žele naučiti kako tako nešto spriječiti. U svakom slučaju, pranje novca je jedan postupak gdje se novac koji je stečen kriminalnom djelatnošću, pokušava vratiti u nekakve realne sfere poslovanja. Primjerice, klasičan primjer je taj primjer da se novac zarađen od prodaje droge polaže na banku ili se tim novcem osniva neko trgovačko društvo koje se bavi sasvim legalnom djelatnošću, kao što je recimo građevina, turizam ili slično. Primjerice u SAD-u to je bila jedna vrlo učestala praksa gdje su južnoamerički karteli novac zarađen od droge pokušavali vratiti u sferu legalnog poslovanja kroz jedan veliki broj malih uplata do $10,000 koje bankovne vlasti nisu posebno provjeravale. Pranje novca je jedan globalni problem koji je prisutan duži niz godina u svim državama svijeta. Tako primjerice u Velikoj Britaniji postoji podatak da je čak 18 od 20 najvećih banaka bilo kažnjeno zbog nesprječavanja pranja novca i te banke su platile ogromne iznose, a procjena je da se godišnje opere negdje oko 150 milijardi funti, što su ogromni iznosi. Evo primjerice neki podaci za 2019. godinu. Tu je na razini svjetskoj izdano negdje oko 58 kazni za nesprječavanje pranja novca i tu su ukupne kazne za banke iznosile preko 8 milijardi dolara. Najviše kazni je izdano u Americi, 25 i ukupne vrijednosti 2,2 milijarde dolara. Evo sad jedan primjer iz hrvatske prakse. To je jedna klasična hrvatska priča gdje imate jedno hotelsko poduzeće koje je u državnom vlasništvu i kojim upravlja određeni direktor koji nije baš previše poštena osoba i taj direktor u dogovoru sa svojim prijateljem osniva turističku agenciju koju formalno vodi taj njegov prijatelj, pa se takva agencija u biti naziva Shell Company, znači njoj je jedina svrha da se provede ta prevara i to se radi na način da se 80% kapaciteta hotela prodaje toj Shell turističkoj agenciji, dok se 20% prodaje na tržištu individualnim gostima. I problem je u tome što je ta cijena preko agencije primjerice 50 eura, dok je realna tržišna cijena takvoga paketa 70 eura. Znači, po svakom od gostiju, ovaj naš hotel u državnom vlasništvu gubi 100 eura, odnosno 20 eura, 100 soba puta 90 dana,
Znači tu se na razini jedne turističke sezone počini šteta od 180.000 eura, odnosno 1,3 milijun kuna. Dakle, to je jedna djelatnost gdje je direktor sklapanja štetnog ugovora oštetio trgovačko društvo, oštetio je vlasnika, u ovome slučaju državu. Međutim, sad se postavlja pitanje kako će taj direktor doći do dijela od ovih 1,3 milijuna kuna. Dakle, naravno, ova kompanija je sasvim legalno osnovana, ova turistička agencija. Ta kompanija će ostvariti profit od te svoje provizije i naravno u tome poslu ovaj formalni direktor te turističke agencije, on će taj dobitak isplatiti na svoj privatni račun i onda će taj novac vrlo vjerojatno u gotovini, dakle, prenijeti direktoru hotela. I sad tu dolazimo do tog trenutka kad je taj novac zarađen ilegalnom djelatnošću, dakle gospodarskim kriminalitetom, dakle formalno se zavrtio kroz cijeli sustav. Jedini način da se to detektira kod ovoga direktora koji je dobio taj novac je dakle da se utvrdi takozvani nesrazmjer njegove imovine. Znači ono što je neophodno to je da se u ovom slučaju usporedi sva imovina koju taj direktor ima, znači kuće, gotovina, umjetnine i tako dalje, u odnosu na izvore te imovine, dakle plaću, ušteđevine i slično. Ako se kroz tu istragu dokaže da on ne može dokazati porijeklo te svoje imovine, onda dakle on na svu tu nezakonito stečenu imovinu mora platiti porez, a iza toga naravno može uslijediti nekakva dodatna policijska istraga u smislu utvrđivanja ovih kaznenih djela iz područja gospodarskog kriminaliteta. Evo podaci iz novina, znači od 2010. do 2018. godine Porezna uprava u Republici Hrvatskoj je kod 970 građana utvrdila takav nesrazmjer između dohotka i stečene imovine i ukupno je naplaćeno 1,4 milijardi kuna poreza. I na kraju zadnje pitanje koje je postavio naš kolega Kukoč odnosi se na popis časopisa i nekakvih linkova koji bi bili korisni za područje financija, računovodstva i poreza za male i srednje poduzetnike. Dakle, u svakom slučaju, ja bih ovdje na početku rekao da je ključna stvar za svakog poduzetnika, pa posebice za ove male i srednje poduzetnike, da imaju kvalitetne savjetnike iz područja računovodstva, poreza i financija. To se u svakom slučaju odnosi da koriste usluge jednog kvalitetnog računovodstvenog servisa koji će mu uvelike olakšati tu cijelu administraciju sa obrascima, prijavama poreza i tako dalje. Međutim, ako poduzetnici imaju vremena i žele nešto više naučiti o području računovodstva i poreza, definitivno postoji cijela lepeza konzulting kuća kao što su RRIF, RIF, TEB i tako dalje, gdje svaka od tih konzulting kuća dakle, ima kvalitetne časopise, imate cijeli niz knjiga iz područja računovodstva, poreza, financija i tako dalje. I u okviru tih godišnjih pretplata koje su poprilično povoljne po mojoj procjeni, dakle postoji određeni broj minuta za te telefonske savjete gdje se u direktnom kontaktu sa njihovim savjetnicima može problematizirati svaki konkretni problem kojeg poduzetnik ima. I naravno, isto tako, ako poduzetnici sami žele detaljnije izučavati naš porezni sustav, sve te informacije vezane za cijeli porezni sustav Republike Hrvatske, one su transparentno objavljene na web stranicama Porezne uprave, gdje se mogu naći svi zakoni, pravilnici i mišljenja Porezne uprave koji su vrlo konkretna i vrlo korisna za pojedine specifične poslovne situacije. Evo, ja se nadam da sam kroz sve odgovore uspio barem djelomično odgovoriti na vaša pitanja i nadam se da će to biti korisno u vašem budućem studiranju i radu u praksi. Hvala vam.